i da se hrvatski interesi akomodiraju u okviru Daytona. To već više od godinu dana uporno nastojim i kad god pokušam, tamo gdje mogu, jer vlada vodi Europsku uniju, tamo gdje ja mogu, konstantno obstrukcije. Iz Brisela, Washingtona, one su nevidljive, one su ono, praktički mislične su, ali obstrukcije iz hrvatske vlade, iz HDZ-a, od Plenkovića. Jer nije moguće da HDZ-ovci o ovome ne misle ništa. Vidjeli ste koje je stajalište čelnih ljudi Hrvatskog narodnog sabora. Svi su za, Dragan Čović u teškoj situaciji nije protiv. Dragan Čović i HDZ, koji imaju jedan vrlo neprirodan odnos sa HDZ-om Hrvatske, ja se u to ne ulazim, u biti kaže, vi se dogovorite. Gdje da se dogovorimo? U okviru vijeća za nacionalnu sigurnost. Dakle, to je poruka Plenkoviću. I zove se dogovoriti s predsjednikom, dogovorite se, da imamo jasan stav. Ja u ovom trenutku Dragana Čovića ne mogu očekivati više i rekao bih hvala mu na ovome, ali ja tu radim za njega i njegove, prije svega. Dakle, to je njegov interes. I on će morati objasniti svom narodu, svojim biračima što su govorili, što su radili i obrazložiti svaki potez ili propust. To je situacija u ovom trenutku, dakle. Ne znam što će biti u pregovorima s Turcima, ali znam da definitivno neće ustati od stola nezadovoljni sa rješenjem koje neće moći prodati uredno i lijepo zapakirano svojim biračima, Ankari, Istanbulu i tom narodu na koji se pozivaju Čavušoglu i Erdogan, koji je ipak narod kao i naš, brojan, velik, mlad, rastući,